Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Počinje Dnevnik. Ostanite s nama. Evo što donosimo. U Hrvatskoj 2752 novo oboljelih od koronavirusa, preminulo 78 osoba. U Vukovarsko-srijemskoj županiji 78 novo pozitivnih, najviše iz Vinkovaca, preminule 3 osobe. Zabrana napuštanja mjesta prebivališta osim u iznimnim slučajevima stupa na snagu u ponoć u noći s utorka na srijedu, a traje do 8. siječnja. Policija će biti na svim punktovima od 0 do 24 dok god traju odluke. HGK i Obrtnička komora pozivaju poslodavce da organiziraju rad od kuće ili tamo gdje to nije moguće, šalju radnike na godišnje odmore. U Dnevniku donosimo priču o udruzi veterana 5. gardijske brigade. Članovi, osim što promiču vrijednosti iz Domovinskog rata, djeluju i na drugim poljima. Od posljedica bolesti uzrokovane koronavirusom u Hrvatskoj je u protekla 24 sata preminulo 78 osoba, a zabilježena su 2752 nova slučaja zaraze. Na istoku Hrvatske 78 novo pozitivnih. Zabrana napuštanja mjesta prebivališta osim u iznimnim slučajevima stupa na snagu u ponoć u noći s utorka na srijedu, a traje do 8. siječnja, a već od ponedjeljka dostupan je sustav e-propusnice. Više u nastavku. U posljednje 24 sata zabilježena su 2752 nova slučaja zaraze koronavirusom. S tim brojem od COVID-19 u Hrvatskoj trenutno boluje više od 20.100 građana. Među njima je više od 2800 pacijenata s težim posljedicama bolesti, pa su zbog toga i hospitalizirani, a od tog broja 306 osoba na respiratoru se bori za život. Preminulo je 78 osoba, izvijestio je Nacionalni stožer. U Hrvatskoj je trenutno u izolaciji gotovo 58.000 osoba. U Vukovarsko-srijemskoj županiji u posljednje 24 sata je 78 novih pozitivnih osoba na COVID-19, od čega je 60 pozitivnih na PCR testiranju, a 18 na brzom antigenskom testu. I dalje je najveći broj novooboljelih iz Vinkovaca, 23 osobe, 9 ih je iz Vukovara, a preostali su iz 27 općina s područja županije. Preminule su 3 osobe. Kako je izvijestio županijski stožer civilne zaštite, trenutno je 95 osoba hospitalizirano zbog težeg oblika bolesti. Zabrana napuštanja mjesta prebivališta osim u iznimnim slučajevima stupa na snagu u ponoć u noći s utorka na srijedu, a traje do 8. siječnja. Sankcija nema jer nitko neće moći proći, a da ga ne zaustavi policija. Policijski službenici bit će na svim punktovima od 0 do 24 sata dok god traju odluke, rekao je za Jutarnji list pomoćnik ministra unutarnjih poslova Damir Trut. Dodao je da za svaki prelazak iz županije u županiju, neovisno o iskaznici, treba imati valjani razlog. Primjerice, ako je u pitanju posao, dobro je imati radni nalog. Propusnice će se izdavati onima koji rade u županiji koja nije njihovo mjesto prebivališta, te osobama koje moraju ostvariti zdravstvenu zaštitu u drugoj županiji. Ako je netko ranije uplatio putovanje u navedenom periodu, dobit će propusnicu uz obavezno priloženu uplatu putovanja. Propusnice izdaju županijski stožeri, a u iznimnim situacijama i Nacionalni stožer. Oh.
Od ponedjeljka 21.12. ponovno će biti dostupan sustav e-propusnice koji omogućuje građanima jednostavno slanje zahtjeva za izdavanje propusnica korištenjem usluga e-građani i putem nacionalnog identifikacijskog i autentifikacijskog sustava. Sustav e-propusnice omogućava predaju zahtjeva za izdavanjem e-propusnica prema nadležnom stožeru civilne zaštite, pregled predanih zahtjeva i njihovih statusa te preuzimanje odobrenih e-propusnica u PDF obliku. U slučaju da pojedini građani nemaju pristup navedenim prijavama, mogu to učiniti putem elektroničke pošte ili osobnom dostavom zahtjeva. Pridružujući se daljnjim mjerama vlade s ciljem suzbijanja snažnijega širenja virusa, Hrvatska gospodarska komora i Hrvatska obrtnička komora pozivaju poduzetnike da u narednom razdoblju u što većoj mjeri ograniče kontakte svojih djelatnika. Apeliraju na poslodavce da u razdoblju od 23. prosinca do 8. siječnja radnicima omoguće rad od kuće, organiziraju godišnje odmore zaposlenika tamo gdje nije moguć rad od kuće i da izbjegavaju organizaciju svakoga oblika društvenih aktivnosti unutar službenih ureda i pogona. Uz svijest o preprekama i poteškoćama s kojima su suočeni gospodarstvenici, iz HGK i Hrvatske obrtničke komore apeliraju na poslodavce i mole za razumijevanje i dodatan napor u idućih nekoliko tjedana kako bismo se čim prije vratili na gospodarski put zacrtan prije pandemije, stoji u priopćenju navedenih komora. U Vinkovcima se večeras pali posljednja četvrta svijeća na adventskom vijencu. Upalit će predstavnici župe Presvetog srca Isusovog. Podsjetimo na velikom vijencu postavljenom oko spomenika Svetog Trojstva u središnjem gradskom parku. Prvu svijeću upalili su župljani župe Blaženog Alojzija Stepinca i Svetih Čirila i Metoda. Čast da upale drugu svijeću imali su župljani župe Svetog Vinka Palotija, dok su treću upalili vjernici iz župa Svetih Euzebija i Poliona i župe Bezgrešnog srca Marina. Ove godine zbog epidemioloških mjera popratne adventske manifestacije su izostale, no zato je nikada ljepše uređeno središte grada Vinkovčanima ipak donijelo dašak blagdanskog ozračja. Božić je pred vratima za većinu vjernika najljepši kršćanski blagdan i to upravo zbog tradicije koju njegujemo u božićno vrijeme, a u njoj neizostavan dio čini i božićno drvce. Neki su ga već nabavili, dok drugi još razmišljaju kako će kupiti ove godine. Živa drvca stvaraju poseban ugođaj uz njihov karakteristični miris i njih se u Hrvatskoj svake godine iskoristi oko pola milijuna. Dio uvozimo, a u zadnje vrijeme raste i ponuda domaćih drvaca. Koliko je truda i vremena potrebno uložiti u njih kako bi bili lijepo oblikovani, naša virovitička ekipa doznala je na plantaži Josipa Hruze u Vukosavljevici, nedaleko od Virovitice. Na 6 vlastitih parcela ukupne površine oko 2,5 hektara Josip Hruza uzgaja oko 20.000 borova. Bavi se tim poslom već 25 godina, a upravo ovih dana posla je više nego obično, jer Božić gotovo da kuca na vrata, pa uskoro kreće i prodaja božićnih drveca. Za sad prodajem samo na području Virovitičko-podravske županije i nešto na Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, no međutim prijašnjih godina sam prodavao praktički na cijelom području Republike Hrvatske. Prodajem na kućnom pragu, da, ali izlazim na tržište tjedan dana prije, znači 17. 18. obično 12. izlazim na tržište da bi ovoga stigli do Božića sve odraditi kako treba. Posao je to koji zahtjeva puno vremena, a prvi radovi kreću već u proljeće. Rezivanjem Josip formira budući izgled bora, a osim toga treba ih pravilno i tretirati, najčešće protiv plijesni i nametnika. Kao svaka kultura, znači trebaju najviše ljubavi i njege. Dobro, tu je i gnojidba, tu je i orezivanje, tu je i čišćenje od korova, što je najbitnije da ih ne preuzme, jel? I da ostanu zdravi, moraju se i tretirati. Upravo takvi borovi sada su spremni i za tržište.
Na svojim parcelama Josip uzgaja tri vrste koje se u tom kraju ujedno i najviše traže. Obična i srebrna smreka te jela. Sve više i više se traži jela. Ljudi su shvatili da je jela stvarno kraljica među Crnogoricom i jako je zahvalna, znači prekrasnog su oblika, ne sipaju iglice, ne bodu, imaju prekrasan miris, sve ono što u biti je za to da dočara taj Božić koji svi tako željno očekujemo. U zadnje vrijeme sve više ljudi traži borove sa žilama kako bi ih kasnije pokušali presaditi u vlastiti vrt. Cijene će, kao i prijašnjih godina, ističe Josip, varirati. Od 30 kuna pa nadalje, dok im trenutno problem stvara nekvalitetan uvoz. Iz uvoza dođu prekrasna drvca, ali nekvalitetna. Zašto nekvalitetna? Zato što se ona sjeku i ne mjesec dana, nego i više mjesec dana prije nego što dođu na tržište. I onda kad dođu u kuću, u toplo, zna se šta se desi. A to kod nas nije slučaj. Evo, mi sjećemo, kao što vidite, ja još uvijek nisam posjekao, znači ja ih sjećem praktički zadnji dan prije nego što izlazim na tržište da bi bila što svježija, što prirodnija. Dok će neki posegnuti za umjetnim borom, onaj živi bor svojim mirisom i izgledom daje posebnu čar. Prirodno je prirodno, to ne možete zamijeniti nikakvim umjetnim drvcem i taj miris isto se ne može ničim zamijeniti. To je nešto posebno. Ove godine Božić će svi dočekati u nešto drugačijem ozračju zbog koronavirusa, no živi bor svojim mirisom i izgledom može unijeti dašak veselja i radosti u vaš dom. U nastavku dnevnika donosimo priču o udruzi veterana 5. gardijske brigade, čiji članovi, osim što kroz udrugu promiču vrijednosti iz Domovinskog rata i čuvaju sjećanje na važnu ulogu ove brigade u ratnim 90-im, djeluju i na drugim poljima. Između ostalog, bave se humanitarnim radom, ali i proizvodnjom domaćih, konkretno mesnih proizvoda, jer su uz ostale branitelje s ovog područja uključeni u braniteljsku socijalno-radnu zadrugu Sinovi Slavonije. Kako za ostatak zemlje i svijeta, tako niti za njih ova pandemijska godina nije bila lagana, no većinu svojih ranije planiranih aktivnosti ipak su uspjeli realizirati. Pod ovim prigodnim logom krije se braniteljska socijalno-radna zadruga Sinovi Slavonije. Osnovana je 2018. godine te okuplja hrvatske branitelje i članove njihovih obitelji, a osnovna djelatnost im je proizvodnja mesnih proizvoda. Svi zadrugari su iz Vinkovačkog kraja. To je još jedan od projekata Ministarstva hrvatskih branitelja. Ja bih rekao jedna dobra strana novog zakona o hrvatskim braniteljima, gdje branitelji dobijaju šansu da se bave s nekim drugim poslom, osim samo što danas ne prozivaju po nekim onakvim crnim pričama i nekim dosjeima. Uglavnom, zadruga se bavi, trenutno naša zadruga se bavi mesom i mesnim prerađevinama. Uspješno surađujemo sa drugim braniteljskim zadrugama, sa udrugama. Pandemija ih nije zaustavila, što više? Mislim da ćemo čak povećati kapacitete i u narednom periodu. A u prethodnom periodu, kao i spomenuta zadruga, uspješno je unatoč virusnoj pošasti djelovala i udruga veterana 5. gardijske brigade Sokolovi, na čem je Marunček čelu. Udruga veterana 5. gardijske brigade je radila unatoč ovim situaciji koja se dogodila u cijeloj našoj zemlji. Pokušali smo ostvariti ciljeve koje smo zacrtali. Naravno da nismo sve uspjeli. No uspjeli su, ističe, privesti kraju za njih itekako značajne projekte koje su provodili preko Ministarstva hrvatskih branitelja. U suradnju sa našom podružnicom Vukovarsko-srijemske županije i gradom Vinkovci, županijom Vukovarsko-srijemskom smo uspjeli privesti kraju i zatvorili smo jednu fiskalnu godinu i sukladno onim projektima kako smo i zacrtali. Dio njihovih aktivnosti bio je očekivano usmjeren i na borbu s posljedicama pandemije koronavirusa, koja je zasigurno utjecala i na braniteljsku populaciju. Imali smo psihosocijalne radionice i u 5. gardijskoj udruzi veterana 5. gardijske brigade i u HVIDRA Vinkovci sa našim sociologom koji je u sastavu projekta toga kojeg smo imali. A kroz projekte u suradnji s Ministarstvom branitelja bave se humanitarnim radom. Između ostaloga, u povodu ovogodišnjih blagdana podijelit će poklon pakete djeci i potrebitima.
60 paketa u vrijednosti otprilike 500 kuna potrebitima koje smo dobili popisom naše podružnice Ministarstva hrvatskih branitelja u Vinkovcima. Inače, središnje događanje udruge svake godine bude svečanost obilježavanja osnutka 5. gardijske brigade Sokolovi. Nove godine i važna obljetnica prilagođena je bila pandemiji. Odana je počast poginulim pripadnicima, no bez uobičajenog svečanog programa. Pa morali smo prilagoditi u dogovoru sa Ministarstvom obrane, sa Ministarstvom hrvatskih branitelja. Upriličeno je svečano polaganje vijenaca na naš spomenik u vojarni 5. gardijske brigade. Da, kako vinkovački branitelji već kuju radne planove za 2021. godinu. Ciljevi su postavljeni, prvenstveno olakšati životne prilike bolesnim i starim članovima udruge, posebno u pandemijsko doba, a drugi izmijeniti statut i u udrugu uvesti mlade članove, koji će zajedno s njima nastaviti raditi na svim planiranim aktivnostima i projektima. Mi sada kao udruga veterana 5. gardijske brigade već smo mijenjali dio statuta gdje pokušavamo da uvedemo mlade u koji će nastaviti naš djelo ili, da kažemo, lik i djelo udruge. Prilagodili smo statut tome da se okrećemo u građansku udrugu. HVIDRA je to nemoguće napraviti jer zna se ko je član HVIDRA, da je hrvatski ratni vojni invalid, ali evo, još uvijek broj članova raste. Iako, znate kakav je odliv da ljudi, bila bolest, zapravo još uvijek traje životna dob i sve nas, ali gledamo da pokušamo im olakšati te dane još jedan, nadam se, dobar dio života. Mauzolej obitelji Elc kapela Kristova u Zašašća građena je po projektu bečkog arhitekta Viktora Sideka od 1907. do 1909. godine kao neobarokna jednobrodna građevina. Zgrada je teško stradala u Domovinskom ratu, a obnovljena je sredstvima Ministarstva kulture i grada Vukovara. U tijeku je četvrta faza radova, a peta bi, kako se nadaju, u Vukovarskoj gradskoj upravi trebala biti i posljednja. Najvažniji posjet obitelji Elc izvan Njemačke bio je u istočnoj Slavoniji, posebice u Vukovaru. Dvorac Elc u Vukovaru bio je glavna rezidencija grofova Elca do 1945. godine, kada su protjerani. Živeći na ovim prostorima, obitelj Elc dala je veliki obol u svim segmentima života. I doista napravila ogroman iskorak cijelog ovog kraja, kako u gospodarskom, društvenom, kulturnom, obrazovnom i svakom drugom smislu. Ovaj mauzolej, kapelu Kristova u Zašća, dali su izgraditi prema projektu poznatog bečkog arhitekta Viktora Sideka. Građena je 2 godine u razdoblju od 1907. do 1909. godine. Teško je stradala u Domovinskom ratu. Radovi na samom mauzoleju su već u odmakloj fazi, odnosno točnije nalazimo se u četvrtoj fazi. Nadamo se da je to pretposljednja faza, da će ih biti ukupno 5. Spomenuta četvrta financijski je teška 510.000 kuna. Partner gradu Vukovaru na ovom projektu je sa 100.000 kuna Ministarstvo kulture i medija. Trenutačno se rade vanjski zidovi. Jednako tako se rade čelični elementi ograde u onom obliku kako su bili. Radi se osim toga uređenje samog okoliša, a jednako tako i 2 nadgrobne ploče. Naime, u grobovima se i danas nalaze posmrtni ostaci pripadnika grofovske obitelji. Rok za izvođenje radova u ovoj četvrtoj fazi je 1. ožujka 2021. I onda nas čekaju doista završni radovi i elementi, kao što vidite, na dijelovima samih elemenata fasade, odnosno kipova, i naravno ono što je osnovna priča, uređenje samog objekta iznutra. Konzervatorski odjel u Vukovaru ima originalne dokumente iz vremena gradnje arhitekta Sideka. Sačuvane su i stare fotografije prema kojima se dobro vidi kako rekonstruirati dijelove građevine koji su u ratu 1991. bili posve uništeni. U neposrednoj blizini je gradski stadion gdje se također obavljaju radovi. Sinhronizirani su s radovima na mauzoleju. Zašto je to važno? Važno je jer je zapravo ovaj povijesni objekt bio tijekom komunističke vladavine grubo narušen i zapušten, u smislu da je
zid, bočni zid gradskog stadiona zapravo ušao i narušio cijelu strukturu prilaznog puta i lijepog drvoreda Lipe. A s pomoćnim prostorijama se naslonio na kulturno dobro i narušio zidove ograde. Obnova mauzoleja sve će biti ispravljeno. Došli smo do kraja dnevnika, podsjećamo još na vijesti koje su obilježile ovu subotu. U Hrvatskoj 2752 novo oboljelih od koronavirusa, preminulo 78 osoba. U Vukovarsko-srijemskoj županiji 78 novo pozitivnih, najviše iz Vinkovaca, preminule 3 osobe. Zabrana napuštanja mjesta prebivališta osim u iznimnim slučajevima stupa na snagu u ponoć u noći s utorka na srijedu, a traje do 8. siječnja. Policija će biti na svim punktovima od 0 do 24 dok god traju odluke. HGK i Obrtnička komora pozivaju poslodavce da organiziraju rad od kuće ili tamo gdje to nije moguće, šalju radnike na godišnje odmore. U dnevniku donosimo priču o udruzi veterana 5. gardijske brigade. Članovi, osim što promiču vrijednosti iz Domovinskog rata, djeluju i na drugim poljima. Poštovani gledatelji, dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz program Plave Vinkovačke. Doviđenje.